Za aktivnosti Hajda sam saznala putem svoje profesorice Marine Tomić-Maksan i Željke Mesić, koje su me uključile u samu ideju Hajda. Nakon toga sam zajedno sa kolegicama se prijavila za organiziranje Hrvatske pionirske revolucije, to jest konferencije studentske. Za Hrvatsko agroekonomsko društvo saznala sam preko naših profesora sa Visokog gospodarskog učilišta u Križevcima, koji su aktivni članovi tog društva i koji su nas studente poticali na sudjelovanje u aktivnostima. Saznala sam na fakultetu kad nam je profesorica Tihana Sudarić predstavila Hrvatsko agroekonomsko društvo, te nas pozvala da se učlanimo kao studenti, kako nam može pridonijeti daljem razvoju nas kao agronoma, te u zanimljivim edukacijama, okruglim stolovima koji se događaju u sklopu društva. Sudjelovao sam sa drugim kolegama u projektu, studentskom projektu Individualno zajedno. Znači, imali smo obrađivati lagove, zadruge i druge oblike udruživanja poljoprivredi u Republici Hrvatskoj. Do sad sam sudjelovao na jednom studentskom projektu i konferenciji. Evo, daću svoj osvrt na studentski projekt Tradicionalno AIM, u kojem sam sudjelovao u timu Visokog gospodarskog učilišta u Križevcima zajedno sa kolegicama Marinom Sumpor i Antonelom Kusajem. Ja sam kao student u Hajdu sudjelovao kao pomoć na raznim događajima, konferencijama, a prošle godine sam i sam organizirao studentsku konferenciju pod nazivom Chocopreneurship, evo, koja je skupila poduzetnike iz područja industrije čokolade te prikazala studentima, evo, da je moguće u Hrvatskoj razviti svoju poduzetničku ideju. I nadam se, evo, da je nekog i uhrabrilo da se odvaži na isto. Istakao bi to što smo imali mogućnost jednog predivnog iskustva umrežavanja sa drugim fakultetima i gdje smo stekli određene poveznice, određene saznanja od drugih studenata, kako oni provode nekakve aktivnosti, koje su njihove ideje. Sam napredak znanja i poljoprivrede je, znači, u tom umrežavanju, jer što smo mi obradili, ja ujedno smo i prakticirali to određeno umrežavanje, gdje smo tu razmijenili nekakve znanja i ideja i tih nekih aktivnosti koje smo radili, te smo to svi skupa zajedno primijenili na taj projekt da bi ga podijelili na nekakvi novi nivo, što je vidljivo iz tih naših rezultata. Pa mislim da mogu biti najviše sretan zbog toga što sam stekao neke vrijedne vještine, poput vještine prezentiranja svojih ideja, poput vještine rada u timu, te rada u određenim vremenskim rokovima do kojih se mora napraviti cjelokupno istraživanje, te pripremiti prezentacija i rezultati rada. Ja sam kroz tu konferenciju, evo, dobio jedno iskustvo organizacije evenata, stekao sam, evo, i neke nove kolege, poslovni partner, evo, s nekima smo i radili kasnije kroz moj posao kojim se trenutno bavim.